Bok, ja sam Ana, ovo je Dora. Dora ima 3,5 godine i pokazat ćemo kako na jednostavan i bezbolan način napraviti savršene božićne ukrase sa onim što imamo doma. Danas ćemo raditi 3D zvjezdice od kartona koje su totalno fora i vrlo lako se mogu izraditi od bilo kakvog komada ambalaže koju imamo doma. Treba će nam jedna šablona zvjezdice, treba nam obična olovka i treba će nam škare za početak. Prenijet ćemo zvjezdicu. To ovako? Da, može, ajde. Ja uvijek Dori dam da ona sama radi, nišu ne ispravljam, onda to malo ja pomognem joj. Super. I sad pogledaj. Je, sad ćemo... Ne pogledaj mama isto. Ne brzo. Evo ga, super zvijezda. Sad će mama malo prenijeti zvijezdu na karton. Ok, evo ga, imamo zvijezdicu. Sad ćemo krenuti rezati. Ajde, prvo ti kreni rezati, Dora uvijek mora sve sama probati. Idemo. Ajde, idemo, pazi prste. Ja uvijek njoj dam da malo ide, onda će probati i kad ne ide onda mama nastavi. Znači ono kaj mi volimo raditi je da što više Dora sama napravi. Evo ga, imamo zvjezdicu, vidiš? Možemo dalje. Imamo znači baznu bijelu zvjezdicu koju smo i ofarbali i pripremili i sivu i sad ćemo ih pofarbati, ali prije toga ih Dora mora ukrasiti, to je poanta. Da Dora prije nego što savinemo ju ukrasi. I sad će Dora po njoj nešto nacrtati sa bilo čim. Šta hoćeš, sa vodenima možda ili s flomićima? S flomićima, ajde. A kaj boš ti stavila Dora na zvijezdu? Si razmislila malo? Kog ćemo staviti na zvijezdu? Ajde. Može, lijepit ćemo. Ajde, hoćeš lijepiti onda gore. Prvo malo pofarbe da imamo puno boje, onda ćemo staviti šljokice gore. Znači, moramo spojiti vrh zvijezde sa ovim tu vrhom. Možemo si prvo iscrtati sa olovkom. Tak je možda, ko nije baš spretan, lakše. Evo ga, da su svi znači povezani. Sad ćemo po tom dijelu ići sa otvorenim škarama, tek toliko da zarežemo. Mama, gle. Pogledaj. Predivna ti je. Zvjezdica kad smo zarezali se samo krene presavijati po tome što smo izrezali. Dok Dora završava svoju zvjezdicu da bi stigli, ona će staviti još šljokice na nju i ukrasit će ju sa čim hoće. Ja imam tu par primjera sa radionica koje smo radili sa djecom, kako to izgleda kad je gotovo. I ovo je jedan primjer lijepe zvjezdice koja je skroz ukrašena s oba dvije strane i 3D. I nju ćemo samo staviti znači, na komad trakice. Znači zvjezdice mogu biti raznih formata, veličina, imamo veće, manje, skroz mini. I sad ko je kako htio. I ovo je primjer naše savršene okićene zvjezdice. Drugi ukras koji ćemo raditi će biti vjenčić i za to smo koristili tekstil koji nam više ne treba, komadiće raznih krpica koje doma nađemo i pripremili smo ih da smo nareckali na manje komadiće. I sad ćemo, znači treba nam krpice, treba nam nešto s čim ćemo ubadati u bazu i jedan običan vjenčić od slame ili stiropora. Poanta je da ih ubadamo u... da bude malo čvršće, da krpica dovoljno uđe unutra, da ne ispada van. I trebalo bi biti, Dora voli ovak svoj slobodni stil, ali krpica je jako efektna kad je jedna do druge na gusto nagurana, da dobijemo zgužvanciju totalnu. Lijepo radiš. Čekaj da odmah zavežem traku. Zašto? Pa da ne preskočiš taj dio, onda nećemo možda vezati. I naš vjenčić je spreman. Gotov je. Dora, ti se sviđa vjenčić? Hoćemo ga staviti u sobu? Da. Bravo.